Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Lijepan pozdrav Strujevice i dobrodošli na treću utakmicu 25. kola Supersport Hrvatske nogometne lige između Rijeke i Varaždina. Tonija Fruka nema zbog kartona, umjesto njega danas se uskače Slovenac Petrović. Bugojević je ostao lijevo, Labrović je ostao na golu, Radeljić je ostao stoper, Galešić je danas starta umjesto Mitrovića, Smolčić je ostao desno, Selahi kao zadnji vezni, Hođa ovdje pokraj Petrovića, Pjaca lijevo, Pašalić se vraća u početnu istorku umjesto Grgića, a prema naprijed Mirko Marić starta umjesto Franje Ivanovića. Ante Čulina iz Zagreba, glavni arbitar ovoga dvoboja. Njegovi pomoćnici su Dario Kolarević i Dejan Vuković. Četvrti sudac je Vran Jović, dok se u VAR sobi nalazi duo imena i prezimena Patrik Kolarić i Bojan Zobenica. Domagoj Mamić danas debitira za prvu momčad Varaždina. Boršić, Ba, Jelenić i Vukčević posljednja četvorka. Belcar, Marina, Lusavec u veznom redu, te trojka prema naprijed, Šego, Dabro i Dimitar Mitrovski. Evo lopte na ljevi bok, dobro je prošlo za Boršića, Boršić povrata, Šego je propustio kroz noge i zamalo jedan spektakularan autogol smo vidjeli. Krasna lopta za Boršića, Boršić oštro na povratno, propustio je loptu Šego da bi na kraju tamo zamalo, kažem, jedan doista nevjerojatan autogol postigao Selahi, ali naglasak na zamalo. Ubačaj ide na drugu, Labroviću je ispala lopta iz ruku, pa je tamo, pa onda na kraju svega, čini mi se čak da je Dabro loptu sa gol linije skrenuo. Teško je procijeniti ovako na prvu, ali učinilo mi se na prvu da je Ba pucao, da je lopta išla. Ne, dao je povratnu za Dabro, a Dabro je promašio ogroman, ogroman zicer. Evo sada Vukčević, odmah duga lopta prema naprijed, traži se Dabro, Dabro, izašao je Labrović i 1-0 vodi Varaždin. 1-0 vodi Varaždin, samo na sekundu, jer podignuta je zastavica Dejana Vukovića. Pašalić centrira loptu prema sredinu, baš prema Radeljiću i nema gola! Nema gola, upravo je ozlijeđeni Radeljić u 33. minuti mogao postati heroj Rijeke i to bi mu bilo zadnje, vrlo vjerojatno, što bi i napravio ovako. Ovaj promašaj je zadnje što je vrlo vjerojatno napravio u današnjem dvoboju. Pašalić iz prve prema Mariću, nije se najbolje snašao Marina, Lamine, Ba i Marić su u duelu. Hođa, zatim skače, pada na travnjak, drži se on za jedan dio tijela, drži se Lamine, Ba za jedan dio tijela, obojca u bolovima, igra se nastavlja dalje, ali Dabro će loptu uhvatiti u ruke, napraviti namjeran prekid igre, ne bi li se ukazala pomoć. Hođa je stigao do lopte, naletio na njega Lamine, Ba. Pašalić, Pašalić u prostor za Marića, Marić povratna lopta, ovdje je Hođa, Hođa se rubaša sesterca u blok, pa kupi goda. A opet traže kazneni udarac nogometaši Rijeke i to ponovno nakon auta Smolčića. Smatrajući da je tamo netko od Varaždinaca igrao rukom. Goda. Ubačaj prema Obregonu. Obregon škaricama, jako interesantno. Pa da vidimo. Opet se traži dugom loptom Obregon. On i Lamine Ba u novom duelu. Obregon traži prekršaj. Igra se nastavlja
dalje. Gudelje vuče kontru na drugoj strani, ima lijevo jednog igrača, ima u sredini Marinu, tu će pokupiti Šego. Šego ide 1 na 1, Šego udarac u prvi kut. Evo prvog udarca Varaždina na utakmici. Svi igrači Varaždina, osim poludrugača unutar 16 metara, ubačaj ide na drugu vratnicu, pa onda vraća na lopta u 5 metara i evo gola! Evo gola, Rijeka je ipak uspjela probiti ovaj defanzivni blok Varaždina. Dugo, dugo, dugo uspješno se branio Varaždin. Čekali smo jako dugo išta od Varaždina u napadačkom smislu. Do 71. minute Varaždin je bio na nula udaraca uopće na cijeloj utakmici. Rijeka nikako nije uspjela probiti taj obrambeni blok Varaždinaca. I eto, tek sada, nakon ubačaja iz kuta, nakon što je Hođa vratio loptu u 5 metara, tamo je bio Niko Galešić i glavom ju pospremio u mrežu za 1-0 vodstvo Rijeke. Pašalić, ide lopta na 7 metara i na kraju ide u mrežu. Evo novog pogotka i evo vrlo vjerojatno potvrde pobjede Rijeke. 2-0 za Rijeku od 90. minute na pogon stopera. Rijeka će na kraju uzeti sva tri boda večeras na Rujevici. A vidimo još jednom, Pašalić je centrirao. Proslijedio Galešić, zabio Mitrovića. Galešiću nakon gola upisujemo i asistenciju. I to bi bilo to. Kraj utakmice, Rijeka je ipak uspjela slomiti Varaždin. Nakon velike, velike muke, nakon velike borbe u 80. minuti, Galešić je zabio za 1-0, da bi onda Galešić asistirao svojem stoperskom kolegi Mateju Mitroviću, koji je zakucao loptu u mrežu za konačnik. Rijeka 2, Varaždin 0. Jedna jako teška utakmica, znao sam već unaprijed da će biti zahtjevna utakmica. Najavljivo sam da igramo bez dva naša kreativna igrača, Fruka i Jankovića. S druge strane, Varaždin se dobro postavio. Nismo izgledali baš, neću reći da nismo izgledali dobro, nego jednostavno jako teško smo se borili s kreacijom. Kad idete sa tri defanzivna vezna, naravno da se borite s kreacijom. Ali s druge strane, neke stvari smo presložili na poluvremenu, pomakli smo linije više i sa Bregonom i Marićem smo došli u pozicije da smo nešto opasniji po gol. Nije to neka bila bajna partija, da se nalažemo, ali mislim da kad se sve zbroje oduzme, da je naša pobjeda potpuno zaslužena. Čestitam u prvoj Rijeci na pobjedi i svojim dečkima na borbenosti, htjenju, zalaganju. Žaliti možemo za propuštenim nekim prilikama. Malo nam je trebalo više odlučnosti u tim tranzicijama. Praktički smo imali 4-5 vrhunskih otvaranja, a nismo ni šutnuli po golu. To zaleđe kod gola milimetarsko. Imali smo mi svojih situacija gdje smo mogli ugroziti gol Rijeke, ali generalno drugo poluvrijeme je pripalo Rijeci. To smo malo pali i definitivno zaslužena pobjeda Rijeke.